21. kosar 2017. gospodovo ljeto. Bukovac Šumenkup, znači od Srbija, Bosna, сега Crna Gora. Evo znamето onda, herb ovoga što mu je. Misliš makedonskото? Evo ga, jezerото. Trnovačko. Od okolo sneg se. Opa. Evo neka kolipće tamo. Gocka! Trnovačko već jezero, tako? Trnovačko jezero. Прекрасно. I žadnak mafiju. Uglavnom. Evo da se slikаме. Ajde. Klipče prema broj jedno malo. Epa. Uglavnom. Na Balkan. Tukaj je pra šumata, a? Peručica. Перучица натаму. Peručica, a tamo znači pra šumata, mnogo gusta, zbijena. Prekrasno.